Sveti Leopold Bogdan Mandić. S velikim ponosom i radošću u našim srcima danas slavimo Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Iako je dobar dio života proveo u Italiji, Sveti Leopold je rođeni Dalmatinac. Rodio se 12. svibnja 1866. godine u Herceg Novom, u Kotorskom zaljevu koji danas pripada Crnoj Gori. Rođen je u siromašnoj i pobožnoj obitelji kao osmo dijete. Na krštenju su mu dali ime Bogdan Ivan, a prilikom stupanja u novicijat, u kapucine i oblačenja redovničkog odjela, poglavari mu dodjeljuju ime Leopold. Kao mali dječak svako je jutro odlazio na misu i primao svetu pričest, što je tada bilo posve neobično. Rodbina i prijatelji zvali su ga od milja naš Bogdo. Živeći u Herceg Novom među pravoslavcima, Bogdan je veoma rano upoznao i iskusio rastavljenost kršćanske braće. Zato je još kao dječak govorio: "Dobro, ja ću se posvetiti spasenju tolikih siromašnih i nesretnih ljudi. Postaću njihov misionar." Promatrajući djelovanje kapucina u svome gradu, mislio je da će ostvariti svoj misionarski naum ako stupi u kapucinski red. Leopoldovim roditeljima teško je pao rastanak s voljenim sinom, ali su podržali njegov odaziv na Božji poziv. Sa 16 godina započeo je pripravu za redovnički i svećenički život u kapucinskom sjemeništu u Udinama. Za svećenika je zaređen 20. rujna 1890. godine u Veneciji. Nakon kratkog boravka u Zadru, Kopru i Rijeci, bio je poslan u Padovu. Tamo je boravio u kapucinskom samostanu, nedaleko bazilike Svetog Antuna, živeći jednostavno i skrovito. Oko Leopolda, koji je bio prognanik niske građe i krhka zdravlja, nije se nikada podizala velika buka. Pred njegovom ispovjedaonicom ubrzo su se počeli stvarati redovi. Onaj tko bi se kod njega jednom ispovjedio, redovito bi se vraćao, privučen njegovom dobrotom, poniznošću, odmjerenim riječima te snažnim duhovnim iskustvom. Vraćali su se prožiti ljubavlju Božjom i odanošću Majci Božjoj. Leopold je ispovjedajući stekao velik broj prijatelja. Dolazili su mu ljudi različitih društvenih statusa, od sveučilišnih profesora, biskupa i svećenika, do radnika, domaćica i seljaka. Znao je doprijeti do svačijeg srca, pravom riječju koja je potjecala iz njegove osjećajnosti, ali i tražena od Duha Svetoga, kroz molitvu i razmatranje. Ispovjedao je svakodnevno po 10 pa i više sati, i tako kroz gotovo 40 godina. Zbog toga su ga zvali apostolom ispovjedaonice. Predbacivali su mu prekomjernu dobrotu, a on bi samo pokazao na raspelo i rekao: "A što je tek s njime koji je umro za nas?" Bio je iskreni domoljub i jednom je prijatelju povjerio tajnu: "Ja sam kao ptica u krletki, ali je moje srce uvijek tamo, preko mora." Bio je promicatelj jedinstva kršćana, preteča ujedinjene Europe i bratstva među narodima. Kad su mu bolesti počele otežavati dane, mirno ih je podnosio. Sveti Leopold Mandić preminuo je 30. srpnja 1942. godine u Padovi, moleći molitvu Zdravo kraljice. Bio je to njegov posljednji pozdrav Djevici Mariji. Njegovu je pogrebu prisustvovao čitav grad. Kad je započela kauza za beatifikaciju, njegovi su posmrtni ostaci vraćeni u kapucinski samostan, u kapelu podignutu blizu ćelije u kojoj je ispovjedao, a tamo počivaju i danas. Blaženim ga je proglasio Papa Pavao VI, a svetim Papa Ivan Pavao II 16. listopada 1983. godine. Sveti Leopold Bogdan Mandić zaštitnik je ispovjednika.